Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama. Ovih je tjedana 21. listopada Skupština Njemačke državne samouprave prihvatila njemačku državnu listu s imenima kandidata i imenom voditelja liste koji osvaja zastupnički mandat na nastupajućim parlamentarnim izborima koji bi se mogli održati negdje potkraj travnja ili u prvoj polovici svibnja 2018. godine. Njemačka državna samouprava svojom listom želi osvojiti punopravni zastupnički mandat, a ne glasnogovornički. Radi toga razrađena je i prihvaćena strategija i izborna kampanja koja će se provoditi u nastupajućem razdoblju. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Toliko puta čujemo da svoju budućnost trebamo graditi na povratku korijenima, na njegovanju i očuvanju predaja i običaja. Ali kako to činiti kada se više desetljetna nebriga za seoske sredine nastavlja? Promjene nisu došle ni nakon demokratskih promjena, do dana današnjega nema konkretne strategije za razvoj seoskih sredina. Kamo idu mala naselja, pita se u komentaru tjedna Stipan Balatinac. Povijesna konferencija koja je priređena prigodom 150. godišnjice Austro-Ugarske nagodbe bila je prikaz onoga tijeka što je dovelo do kompromisnog rješenja, što je ujedno i pružilo mogućnost za ostvare samostalnosti i politički razvoj Mađarske. Više na stranicama Hrvatskog glasnika. Vodimo vas na Croacijadu, susret dramskih, lutkarskih i literarnih družina. Pišemo o prvom hrvatsko-mađarskom simpoziju o bolestima i liječenju konja. Na poziv Bajskog kuda Bunjevačka zlatna grana u Baji je gostovalo glazbeno društvo Vila Velebita iz Požege. Predstavljamo vam Interreg projekt Duopak, praktičan pristup stvarnom znanju. Premda se ne može sa sigurnošću ustvrditi koliko je Hrvata sudjelovalo u križarskim ratovima, izvjesno je da su se tadašnji događaji itekako odrazili na hrvatsku povijest. Kopneni i morski putovi prema Bliskom istoku vodili su kroz hrvatske zemlje, u kojima su se udomačili i najvažniji viteški redovi, templari i Ivanovci. Ipak, križarski su ratovi u Hrvatskoj ostali zapamćeni ponajprije po razaranju Zadra 1202. godine. Više na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj. Bili smo na pečuškom predstavljanju knjige Monografija Zlatko Prica 100 godina. U listopadu je skupina studenata iz Zagreba došla na stručni izlet u Budimpeštu kako bi upoznali grad i vježbali mađarski jezik. Tom su se prilikom susreli s mađarskim studentima koji studiraju hrvatski jezik na sveučilištu Loranda Ötveša. Susret u Hrvatskom Židanu prognanika Domovinskog rata koji su našli dom kod židanskih obitelji prije 25 godina. U organizaciji Hrvatske samouprave grada Barče, Hrvatske samouprave Šomorske županije i Barčanskog kuda Podravina održan je susret ljubitelja hrvatskog folklora. Nakovićevo naticanje u lipom govoru održano je 22. godinu zaredom u organizaciji Kolnovske škole. U sklopu bogatih programa ovogodišnjeg Hrvatskog tjedna u Kaniši proslavljena je 10. obljetnica postojanja kaniških tamburaša, sada već pod imenom Tamburaški sastav Stoboš. Stari znanci i prijatelji iz Marije Gorice te Hrvatskog Židana družili su se u Zagrebu. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na medijskim platformama i društvenim profilima medijskog centra Croatica.